I kao smo najavili, naš današnji gost u Čakulje na Jadranu je i magistar Mario Popović, predsjednik Savjeta mladih grada Splita. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobar. Samo u ovoj godini Savjet je imao, kao što se zna, niz zapaženih aktivnosti, pa evo malo ćemo prokomentirati što se radilo, kakvog je odjeka bilo, pa evo ja predlažem po određenim temama, recimo tribina Split kontra Splita, problemi grada 2002. do 2012. Evo malo osvrta. Da. Znači, što se tiče same te tribine, gost tribine je bio profesor Dražen Lalić, te magistar Zora Malenica sa Pravnog fakulteta u Splitu. Profesor Lalić je na svoj osebujan, svojstven način dočarao sliku kako on vidi Split u proteklih 10 godina. Moramo napomenuti da je tribina bila izuzetno posjećena i da je izazvala dosta burnih reakcija sama tribina. Međutim, ono što je bilo prije, u prvom mjesecu, je jedna tribina koja je bila izravno vezana za mlade, gdje su mladi bili sudionici te tribine, glavni gosti, a to je bila tribina iskustva mladih u Europskoj uniji. Znači, mi smo imali 4 naših mladih sugrađana koji su jedan dio studija ili svoj cijeli studij proveli u zemljama Europske unije. I tu su mladi mogli iz prve ruke vidjeti, znači, kakva je zapravo tamo situacija, koja je razlika između studiranja u zemljama Europske unije i u nas ovdje. Dobro, bilo je riječi o zakonu o poticanju zapošljavanja, takozvanom Mrsićevom zakonu. Da, to je bilo u mjesecu u lipnju. Sama najava donošenja toga zakona izazvala mnogo polemika u javnosti. S jedne strane je bilo pozitivnih, s druge negativnih komentara. Mislim da će vrijeme pokazati zapravo kakav je taj zakon bio. Znači, pričekajmo sljedeće ljeto da vidimo da li je taj zakon bio dobar ili nije. Ono što sada možemo reći je da on ima dosta manjkavosti i ona najbitnija stvar oko koje se mi slažemo, većina mladih se slaže, da to nisu one mjere zapošljavanja koje je najavljivala vlada. Znači, ovo je samo nekako pružanje prve pomoći, ali se moraju donijeti neke druge mjere kako bi se poboljšalo pitanje nezaposlenosti. Dobro, evo idemo dalje. Na konferenciji za novinsko savjet je upozorio, odnosno apelirao na sveučilište u Splitu da na nekim fakultetima smanje, a na nekim poveća upisne kvote. Da, to smo imali u 4. mjesecu jednu konferenciju za medije gdje smo pokušali upozoriti i Splitsko sveučilište, ali sve one institucije koje su vezane, počevši od grada Splita, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Udruge poslodavaca i svih onih drugih koji su izravno ili neizravno povezani sa mladim, odnosno zapošljavanjem, jer znamo i svjedoci smo problema upisnih kvota, međutim, očito to naši oni koji odlučuju na sveučilištu, počevši od rektora i dekana fakulteta, očito ne žele to razumjeti i ne vide pravu situaciju ili ne žele priznati da je to uistinu tako. I svjedoci smo da se i na Riječkom i na Zagrebačkom sveučilištu smanjio broj upisnih kvota na Pravnom i Ekonomskom fakultetu, što nije bio slučaj u Splitu. Da li će doći, znači oni su najavili, mislim, od akademske godine 2013-2014 smanjenje, a međutim mi smatramo u Savjetu mladih da je trebalo to već biti mnogo godina ranije, to smanjenje upisnih kvota. Prošle godine bilo je niz okruglih stolova o nezaposlenosti, susreti s ravnateljima škola, evo par riječi, jedan rezime. Da, znači, evo, ako nije problem, vratio bih se na sami početak našeg saziva savjeta, jer smo se mi tu susreli s jednim krucijalnim problemima, znači onim osnovnim koji nisu bili napravljeni i posloženi. Kada sam ja u gradskoj upravi dole pitao da mi daju arhivu od prošlog saziva savjeta mladih, oni su mi odgovorili da arhive nema. Znači, to je bilo jedno stanje gdje je trebalo praktički sve raditi iznova. Mi smo morali na samom početku donijeti poslovnik o radu savjeta mladih, urediti našu mail stranicu i tako dalje, gdje smo izgubili isto podosta vremena. Nakon toga smo krenuli s nekim stvarima, jer zapravo nismo znali koja je krajnja uloga savjeta mladih, da li je to više savjetodavna ili nekakva organizacijska. I mi smo tu krenuli sa određenim sastancima. Kao što ste spomenuli, sastanak s ravnateljima osnovnih škola smo održali u mjesecu svibnju,
s ciljem da vidimo znači, koji su zapravo najveći problemi osnovnih škola. Počevši tu, znamo, svjedoci smo velikog nasilja u osnovnim, ali i u srednjim školama, ali i oni komunalni problemi koji muče škole, a gdje bi grad Split morao i trebao nešto učiniti po tom pitanju. Uh-huh. Spomenuli ste, Mario, gradski program. Ajmo malo to sve pojasniti, na nečemu se radi, ima tu neka novost. Da, znači što se tiče gradskog programa djelovanja za mlade, to je najbitniji i najvažniji akt koji se odnosi na mlade u određenoj lokalnoj sredini, odnosno zajednici. Mi imamo, znači prošli saziv savjeta je donio, mislim, 2008. Gradski program djelovanja za mlade koji više ne vrijedi i mi smo odlučili do kraja svoga mandata da donesemo taj gradski program djelovanja za mlade. U mjesecu svibnju, mislim, znači u petom mjesecu, smo mi krenuli sa osnivanjem, formiranjem radnih skupina. Znači imamo osam područja, evo mogu nabrojati neka, znači imamo zapošljavanje i poduzetništvo, socijalnu politiku prema mladima, kulturu i slobodno vrijeme itd. I mi smo osnovali osam radnih skupina u kojima smo zvali stručnjake iz raznih područja. Kao što su, znači, kao što je Crveni križ, obiteljski centar, Zavod za javno zdravstvo i tako dalje. I mi smo kroz te radne skupine, evo neki dan smo imali zadnju radnu skupinu, znači definirana, to je bila obrazovanje i informatizacija. I sada smo definirali te radne skupine. Također smo imali fokus grupe gdje su mlade osobe. Znači te fokus grupe su imale od 7 do 10 članova i tu su mlade osobe u razgovoru koji je trajao oko sat i pol, iznosili svoja mišljenja bez ikakvog ustručavanja. I sada kad se to sve zajedno analizira, mi ćemo tiskati izvještaj. Tu imamo koordinatoricu, inače ona je magistra sociologije koja nam to sve vodi. Mi ćemo tiskati izvještaj koji ćemo uputiti gradu Splitu, odnosno gradskom vijeću na usvajanje. Dobro, to je jedna novost. Evo, kad se osvrnete na protekle dvije godine, naravno vi i vaši suradnici i članovi savjeta, kakvu biste ocjenu sebi dali? Kakvu ocjenu i onima koji su s vama surađivali na istom zadatku ili su trebali surađivati? Evo malo, može i opisna ocjena. Da, znači što se tiče ocjena, ne volim sam sebi davati ocjene, ali kad je već pitanje tako upućeno, onda bih rekao da je to, znači, na polugodištu jedna trica, na kraju jedna vrlo dobra ocjena. To je moje mišljenje. A suradnici? A moji suradnici, mislim da su određeni dio njih je bio vrlo, vrlo dobar i pratio me u radu. Naravno, uvijek ima i oni koji malo manje rade, međutim, nadam se da će sljedeći saziv savjeta dati svih 11 članova vrlo kvalitetno. Kad smo kod toga, 14. listopada, dakle evo za mjesec dana, nešto malo više, prestaje mandat vama, sadašnjim još uvijek aktualnom predsjedniku i članovima savjeta. Jeste li ponovo u izbornoj utrci? Vidjet ćemo. Mislim da ću se ponovno kandidirati za člana savjeta mladih. Dobro, evo da malo čujemo i za druge koji se misle kandidirati. Kako to zapravo ide sa kandidaturama za savjet? Kakva je procedura? Je li natječaj već raspisan? Evo malo informacije. Da. Znači, jučer se sastala komisija gradskog vijeća za suradnju sa mladima koja je utvrdila tekst natječaja. I ona je taj tekst natječaja proslijedila gradskom vijeću. Na idućoj sjednici gradskog vijeća, koja će biti najvjerovatnije ili krajem ovoga mjeseca ili početkom idućega, će gradsko vijeće raspisati natječaj. Znači, ono će izglasati taj tekst natječaja i onda se određuje rok od 30 dana u kojima se mladi mogu prijaviti. Znači, pravo predlaganja za člana savjeta mladih mogu imati svi mladi iz određenih udruga, znači bilo udruga mladih ili za mlade, studentskih zborova, učeničkih vijeća itd. Nakon što protekne taj rok od 30 dana, znači te prijave se dostavljaju komisiji toj koja je zapravo i utvrdila tekst natječaja. Nakon što protekne tih 30 dana, ponovno se sastaje komisija. Ona utvrđuje koje su kandidature pravovaljane i pravovremene i ona to upućuje Odboru za izbor i imenovanje gradskog vijeća. Odbor za izbor i imenovanje utvrđuje 11 članova i ono ga dostavlja, takav popis dostavlja gradskom vijeću koje potvrđuje te članove savjeta mladih. Dakle, to je procedura. Procedura je, koja traje dugo. Kažete li i vi, treba mi još jedan mandat da provedem sve što sam obećao ili planirao? Je li to tako u vašem slučaju? Pa dobro, ne postavljam stvari na takav način, ali mogu reći da
da smo mi ostavili, znači budućem sazivu Savjeta mladih, određene stvari dobro postavljene u temelju, znači gdje se oni mogu bazirati na neke određene stvari. I sada će biti mnogo lakše neke stvari odrađivati. Sad, da li ćemo mi ponovno imati određeni članovi priliku sudjelovati u tome radu ili će to biti pak neka nova ekipa mladih članova, to ćemo vidjeti. Dobro. Ali uglavnom mi stojimo na raspolaganju. Dobro, ima li Mario interesa među mladima za vođenje Savjeta mladih grada Splita? Znači, što se tiče, kada smo se mi prijavljivali u prošlom sazivu, bilo je za 11 mjesta 15 kandidata, kandidatura, što je vrlo malo. Da. Prema nekakvim sada pričama, razgovorima i onome što čujem ovako, čini mi se da će ovoga puta biti mnogo više kandidatura i to je dobro i to raduje. Činjenica i dobro bi bilo da što više bude kvalitetnih mladih osoba. Pitanje je koliko su mladi uopće upoznati sa samim Savjetom mladih. Ja zahvaljujem vama i ovom prilikom što vam Televizija Jadran daje uvijek i prilike i prostora da možemo sve svoje određene stvari prezentirati i predstaviti mladima. Pitanje je koliko su mladi uopće upoznati, kao što sam malo prije već rekao, jer s onim čime su oni upoznati lakše mogu tome pristupiti i o tome voditi računa. E pa upravo na tragu toga ajmo još jednom dakle definirati ulogu Savjeta mladih onako u najkraćim crtama i najkonkretnije. Znači uloga Savjeta mladih. Postoji zakon o savjetima mladih, ali znate kako naši ljudi ne vole zakone jer ništa iz njih ne razumiju. A naši političari vole njima tumačiti zakone. Ali ono što treba reći o savjetu mladih, znači njegovoj ulozi, je ta najbitnija njegova uloga je da bude savjetodavno tijelo. Znači da sve one stvari koje se tiču mladih u gradu Splitu, a problem su ili treba riješiti, znači da uputi bilo gradskom vijeću, bilo službama u gradu Splitu, ali bilo i nekim drugim institucijama koje bi također trebale dobro surađivati sa Savjetom mladih. Kakva je bila suradnja sa gradskom vlašću? Znači što se tiče same suradnje sa gradskom vlašću, ja tu moram reći da je suradnja bila vrlo korektna. Tu moram istaknuti dogradonačelnicu, gospođu Anđeljku Visković, koja nam je uvijek stajala na raspolaganju. Zapravo su mladi dio njezina resora pod njezinom ingerencijom. Što se tiče služba u gradu Splitu, znamo kako naši ljudi misle da te službe rade loše i sporo. Istina je, ima i toga. Međutim, ne mogu se požaliti. U velikoj većini slučajeva sam naišao na dobar odgovor s druge strane. Što se tiče nekih ostalih institucija u gradu Splitu, mislim da je tu moglo biti malo bolje suradnje i malo korektnije suradnje. Mogu navesti primjer je li to sveučilište, je li to studentski zbor i tako dalje, određene studentske udruge, gdje one, po mom mišljenju, nisu dovoljno ozbiljno shvatile Savjet mladih. Aha. Dobro, Mario, evo, ako vas ponovo izaberu, u što biste najviše energije ulagali, vi, naravno, vaši suradnici, zašto biste se najviše zalagali? Da, znači, ukoliko ponovno dobijemo priliku, moje kolege i ja, ono što bi mi pokušali jesu ove neke stvari koje ćemo sad donijeti u tome programu za mlade. Međutim, tu bi volio istaknuti nekoliko stvari. Jedna stvar je ta da svjedoci smo, evo sad je bilo osnovnom školom Pujanke problemi, prije nekoliko dana je nastao problem na ekonomskom fakultetu kada se želi ukidati jedan dio studija i tako dalje. Znači postoje te neke stvari koje treba rešavati ad hoc. I tu mislim da bi Savjet mladih trebao malo više učiniti po tom pitanju. Aha. Dobro, na kraju smo očekuli naravno puno uspjeha vama. Hvala. Sad u novom sazivu i naravno vašim kolegama i protukandidatima. U svakom slučaju dalje ćemo pratiti što rade mladi, evo, slušati Savjet mladih grada Splita. Imate svoj prostor u našoj Čakuli na Jadranu. Hvala vam gostovanje. Hvala vama.